Uživo smo sada u Stokholmu kod Maje Oštrof-Lis. Majo, je li najbolji igrač prvenstva, kapetan Hrvatske, prestao biti i najtužniji igrač prvenstva? Jesu li Kauboji shvatili koju vrijednost imaju oko vrata? Shvatit će, to je ono bitno prvo srebro nakon 4 godine na europskim prvenstvima. Mi se ovdje nalazimo taman kraj autobusa gdje čekamo reprezentativce. Bilo je suza i Domagoj Duvnjak i Marin Šego nisu svjesni, još bilo je tako blizu zlato, ali izmaklo im je evo za dlaku, što se kaže. Bilo je gusto, navijači nisu tužni, niste tužni. Kako je vama to danas izgledalo? Bilo je fenomenalno, imali smo i šteta, mogli smo i dobiti, eto. Odakle ste došli, vidim tu i... Inače, ja sam iz Vodica, tu sam već 15 godina i dobre. Ste zadovoljni s srebrom? Pa, jesam, šteta je, imali smo je, eto. Što vi, cure, kažete, ko vam je najbolji igrač? Meni je Horvat, mislim. A tebi? Isto. Ozbiljno? Da. Jesi zadovoljna s srebrom? Da, nakon. Nema vremena za očajavanje, navijači evo ovdje čekaju kraj autobusa igrače da dođu barem za utjehu nekakva slika, fotografija, da imaju za uspomenu i pjesma, to je ono najbitnije, nema očajavanja. Smo evo i dalje čekamo reprezentativce, za nekoliko trenutaka bi se trebali oni ukrcati ovdje u autobus i krenuti put Zagreba.